U autobusu, vidiš. Možda je prošlo. Ja sam je prošao, njoj Isus došao platicima, Isusa vidim. Ajte polako svi. Zbogom. Vidite kako se bori, gledajte, nosi ove gajbe da narodu da pije. Evo stiže. Evo ga, to je taj Mićko najjača, znači firmetina Blagus. Vidite ovdje kako to izgleda. Navigacija ga prati. Mićko, ti znači navigaciju ga prati? Da, za svaki slučaj, da znamo toliko puta koliko smo došli. Zdrav, ljubim vas ljudi. Marija, hvala. Sve. Ćao. Ljubim.